forward to it. Cibona malo potjerala sada iz reketa svoje protivnike, svi stoje vani. Gabrić u prodoru, to je rijetkost. Gabrić se snašao i pogodio tricu. Treća trica Gabrića. Koš na krilo za Marčinkovića, neće na šut, daje za Gabrića. Okljevaju i Gabrić to... Organizator igre Splita protiv Jordana, svojeg bivšeg suigrača. Čić plus 8 i napad za goste. Gabrić za 3, najbolji tricaš. On, Foster, pa dodajte tome i Proletu i Kalpića, dvojec koji je za početak ostao na kupu. Gabrić. Izvukao se van. Marčinković, Gabrić i stavlja to Gabrić. Taman u putanju leta Gabrića, ovdje vidimo njegov... Keđo otišao na vanjsku poziciju. Gabrića Cibona u dobroj meri zatvorila. Keđo dvije sekunde. Ima vremena još za šut. I to je trica u... Pogrešak je sada s jedne i s druge strane. I evo ga. Sa dva dobra šutera, ali Gabrić će ići na ovakav način zabijanja poena. Skoro 5 minuta igre, gosti imaju plus 8. Keđo će također u igru kod Splita. U ovom trenutku, vjerojatno bi Azulović najradije svu petoricu promijenio, ali možda ipak ne. Črnjević 1-1 protiv Gabrića. Črnjević nema osobne, tražio je Črnjević, tamo pored njega je bio baš mladi Runjić. I ova akcija nije uspjela na drugoj strani, pukla je. Čubela traži prekušaj, suci nisu ništa svirali. Gabrić za Kobinsa. Vodi Osijek na novih plus 10. Prednosnice u prednosti. Gabrić pokraj. Michael Cobbins praktički uručenje za Gabrića, dok se nismo uključili gađao je kao ludi Očić. Marčinković koji je svojevremeno igrao i za Zadar u svojoj... Kalajžić. Marčinković, Gabrić jedva dočekao ovdje u klubu. Snažan pritisak Amerikanca koji je iskočio. Vratio se u ležište, a Split već gura kontru. Gabrić. Jedan onako pik u pokretu, pa opet Gabrić koji je nadahnut. Napad Zadra, Gabrić, sjajno rješenje za Tomis... Marčinković, Veljačić i pogađa Tomislav Gabrić zabija.
Marčinkovića, to smo već čuli najavu za vrijeme timeouta, evo novog Gabrićevog. Gabrić ide i Marčinković. Gabrić je dočekao.